Nedavno smo u našoj emisiji pričali o Eurosongu, no naravno neke stvari su se promijenile na video liniji ovog puta Damir Kedžo kojeg pozdravljamo. Bog Damire, kako si? Pozdrav Petko, pozdrav svim tvojim gledateljima, ja sam dobro, evo me doma u Rijeci, u karanteni, ja se nadam da su i svi ostali, da ju poštujemo jer prvenstveno meni osobno, a nadam se i svim drugim ljudima, je cilj da ova cijela priča sa koronavirusom što kraće traje, da je svi skupa uspješno pobjedimo, onda nam je nekako i ograničeno kretanje. Jedino što radim je zapravo izlazim van sa psom na brzinu da bavi što mora i odlazim van u dućan kupit najosnovnije namirnice i vraćam se doma. Ostalo vrijeme se trudim biti što kreativniji, raditi na sebi, čitam knjige, gledam nešto dokumentaraca, izvadio sam klavijature van iz ormara koje nisam imao vremena svirati, tako da vježbam i klavir. Uglavnom, sve nešto se trudim što više radi, zaboravio sam da i treniram, trenerice i treneri su mi složili program treninga, tako da iako sam ograničen u stanu, se trudim što više raditi na sebi, jer moram priznati da sam prvih par dana samo gledao televiziju i odlazio do frižidera, tako da mi je to bila jedina aktivnost i shvatio sam da to neće ići tako dalje. Mislim da je ova cijela priča donekle, gledam uvijek pozitivno vidjeti u svakoj situaciji, dobra baš zbog toga što radim neke stvari za koje sam uvijek sam sebi govorio da nemam vremena za njih. Sve su naravno manifestacije otkazane, pa tako i Eurosong. Znamo zapravo da si ti jedan razuman dečko, no kad se dogodi takva situacija za nešto o čemu maštaš zapravo cijeli život, kakav je bio taj osjećaj kad si saznao tu prvu vijest da nema Eurosonga ove godine? Pa iskreno, žao mi naravno što Europa neće čuti Divlje vjetre i izbilja smo pripremali jedan poseban nastup, ali mi je i laknulo, jer nakon same Dore sam nekako počesto znao da će se Eurosong otkazat, jer se sve počelo otkazivat, a mi smo i dalje radili, tako da je bilo jako čudno putovat, biti u stalnom strahu da ne pokupiš koronavirus, biti na aerodromima širom Europe i jednostavno ništa ne dirat, stajat, ne približavat se ljudima, podsvjesno stalno imat svoju familiju u glavi i da li će se nekome od njih nešto dogodit, tako da kada se Eurosong otkazao, iskreno mi je laknulo. Jer mislim da bi Eurosong trebao biti prvenstveno zabava, neopterećena zabava, a u ovoj situaciji to nikako ne može biti. I postoje naravno puno bitnije stvari od Eurosonga u životu, koronavirus i zdravlje mojih bližnjih ljudi oko mene i svih generalno ljudi je meni svakako bitniji od toga. I mislim da jedini način da ko civilizacija nastavimo dalje je da se ovim pitanjem ozbiljno pozabavimo. Bio sam tužan nekakvih sat, dva i onda sam jednostavno shvatio da zbilja postoje bitnije stvari. Trenutno od Eurosonga ljudi puno veće žrtve podnose od moje, tako da mi nije teško. Zapravo pjesma Divlje vjetre je imala sve bolje reakcije kako je vrijeme odmicalo, stvarno su se izdale prekrasne poruke iz čitave Europe. Nekako, što bi ti želio, kako da ta pjesma dalje živi i kakva je budućnost Divljeg vjetra? Sa Divim vjetrom, kao i ostalom i sa svakom ovim pjesmom do sad, plan je bio da ona dođe do srca ljudi, da se ljudima svidi, da joj ljudi slušaju. Mislim da je pjesma i postigla svoj cilj, odmah prvi tjedan je ušla na prvo mjesto top ljestvice najslušanijih pjesama u Hrvatskoj. Ljudi mi stalno šalju storije kako je slušaju i mislim da je to poanta meni, moje glazbe, a to je da ljudi zavole, da je slušaju i da je pjevaju sa mnom na koncertima. Tako da evo, definitivno su cilj koncerti kad cijela ova priča s koronavirusom stane, koncertno je promovirat, snimit spot za nju i trenutno u situaciji kako jesmo je promovirat na internetu. Imam još nekih par ideja za Divlje vjetre i volio bi da ljudi to čuju, tako da evo, nadam se da ću sa svojim timom uspjeti to sve skupa posložiti. Što su tvoje želje, što zapravo želiš prvo napraviti, evo, kad prođe ovo nesretno vrijeme? Iskreno, koncerti. Nešto čemu se najviše veselim su definitivno koncerti, jedva ih čekam, jedva čekam svirat sa svojim bendom, putovat po cijeloj Hrvatskoj, nešto
što mene najviše veseli, gdje se ja najviše osjećam doma i nešto što mene najviše inspirira su upravo koncerti i kontakt sa publikom, tako da se njima najviše veselim i veselim se planinariti. Veselim se planinariti, trčat uz more, to su sve neke sitnice koje mene vesele. Eto, znači planinarenje, trčanje i koncerti. Hvala ti puno Damire, drži se i šaljimo ti veliki pozdrav. Dragi Petko, drage gledateljice i gledatelji, to je bilo sve od mene za danas. Ja se nadam da ste dobro, da ćemo se uspjeti svi vidjeti negdje i uživo. Ostajte mi zdravi i naravno podsjećam vas još jedan put da ostanete doma, da razmišljate o svom zdravlju, zdravlju svojih bližnjih i svih ljudi oko sebe, jer je to jedini način da ova cijela priča sa koronavirusom traje što kraće. Pozdrav!